česticu koja je nelegalno uzeta i da se taj deponij koji je divlje tamo ostavljen, dakle koji nije istovaren u ovo reciklažno dvorište, da se počisti, jer je nedozvoljivo, dakle, da je onako divlje samo se istovara otpad i ono je slika zapravo gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu što želimo promijeniti. Deponij otpada, reciklažno dvorište, reciklažno skladište, dakle, ne može biti u blizini prozora naših građana, u blizini vrtića i u blizini ovoga potoka. Što se tiče lokacije samog reciklažnog dvorišta, tri problema bi istaknuo. Prvi je ogroman, to je dužina dječjeg vrtića Nalešnica. Da napomenem, u ovom reciklažnom dvorištu se u zadnjih godine dvije desilo već tri ili četiri požara. Tu se ostavlja otpad, ima i vjerojatno opasnog otpada, što predstavlja veliku opasnost za našu djecu. Koji je tu problem? Nije bio ispred osnovne škole Ante Kovačić, koja radi u tri smjene, dakle, koja puca po svim šavovima. Nije bio ispred doma zdravlja i nije vidio koji su redovi ispred doma zdravlja. Nije vidio kako teče naplata parkinga u Španskome. Dakle, Špansko je najudaljeniji kvart gdje postoji naplata parkinga, nego je polazio svojim putom. Zvonimir Troskot je rekao da je Prelog blizu i da gradonačelnik Bandić može vidjeti kako Prelog funkcionira u gospodarenju otpadom. Mi mu ovim putem želimo poručiti da nakon petog mjeseca će moći vidjeti kako most grada Zagreba upravlja otpadom i kako Zvonimir Troskot upravlja gradom Zagreba. Hvala lijepo. Kandidata, kada se recimo i domovinski pokret još nisu istaknuli Prije svega lokalne izbore ne gledam kao izbore između ljevice i desnice, nego osobe, odnosno cijelog tima koji je sposoban voditi komunalno gospodarstvo, to je ključ. Dakle, ovo sada što se događa jest da će po prvi puta, s obzirom da su se određene već ideološke teme sada ispucale kroz drugi mjesec, po prvi puta će se sada lokalni izbori stvarno svoditi na program. Iz razloga što građani grada Zagreba pomno gledaju tko je taj, odnosno tko je taj tim i struktura koja će moći se nositi sa problemima koje nam je donijela ova javna uprava. To je slika gospodarenja otpadom koju bismo mi željeli promijeniti. Iz razloga što je prije svega ovo čestica grada Zagreba, koju bi Zagreb trebao vratiti nazad. S druge strane, postavlja se pitanje kako uz postojanje recimo ovog jednog reciklažnog dvorišta i skladišta se to deponira ovako divlje, jel? Mi smatramo da kao evropska metropola jednostavno si ne možemo dozvoliti ovako odlagalište smeća koje je nelegalno. Pitanje ko tu zarađuje novce, na temelju kojih parametara, a sve je to u blizini i naših građana koji ovdje žive. Tu nam se djeca igraju na 20 metara, mališani nam se igraju u vrtiću i tu nam je i potok Vrapčak. I onda imamo ovako nešto ovdje u Zagrebu 2021. godine. Tu je željezo, tu je ovo, tu je ovo, a prije to bilo sve zmiješano, sad kao ono. Да, погоди, да, имам. Камера.